situacija sa optužnicom koja se priprema u Srbiji, čovjeci iz pilota u Hrvatskoj, i vlada je već odrazila svoj stav. Pa mislim da je stvar još uvijek u takvoj fazi da postoji, da treba iskoristiti priliku da se razgovara i da vrijeme koje nismo iskoristili, a to znači od 2019. praktički nije bilo nikakve suradnje u pravosudnim pitanjima, kao što nije bilo ni u političkim pitanjima, da se predstavnici pravosudnih institucija nađu i da dogovore kako da otklone ovaj problem koji može samo komplicirati odnose između zemalja, a teško da može doći do nekog kvalitetnog, teško da može doći do nekog kvalitetnog rješenja. Pa ne bi se trebalo jednačiti zbog toga što je suđenje za ratne zločine obaveza koje je Hrvatska preuzela zakonom o suradnji sa Haškim sudom i koju je kasnije preuzela sa pristupnim ugovorom Republike Hrvatske pristupanje Europskoj uniji, posebno aneksom 7, u kojima između ostaloga se obavezuje da će nastaviti procesuirati ratne zločine. A ovaj slučaj je jedan od malobrojnih slučajeva suđenja za ratne zločine u kojima Republika Hrvatska nije ispunila svoju obavezu, nije odgovorila na zahtjeve tužiteljstva Bosne i Hercegovine iz 2009. godine da dostavi potrebne podatke koje Bosna i Hercegovina kao nadležna po teritorijalnoj osnovi bio zločin počinjen, a nije sama ništa poduzela. Obzirom da je zločin da vi i kao policijski partner HDZ-a imate jako različit stav po tom pitanju, hoće li to biti tema na koju policija mogla utjecati? Pa mi smo jučer razgovarali o toj temi i ozbiljnosti te teme. Ono što je od trenutka najvažnije jeste da se politizacija ovog pitanja, kao i politizacija pitanja nestalih, makne na stranu i da se s time prestane, bez obzira ko to poticao, iz koje strane to dolazilo, i da se usmjeri na ono što je pravi način rješavanja, a to je ohrabriti pravosuđe da napravi posao koji je neophodno da se napravi i ohrabriti institucije koje imaju nadležnosti u pronalaženju nestalih i u pitanju da se uđenju da radi odločiti. Dobro, koje u cijeloj toj situaciji iz vaše perspektive veći kam bez poticanja? Znamo da je većina informacija o nestalima u Hrvatskoj, u Srbiji. Znamo kako to ide već godinama. Većina informacija. Oko 50% nestalih koje danas još preostalo se traže su građani srpske nacionalnosti, 50% su građani hrvatske nacionalnosti. I onda je jedan dio ljudi koji Hrvatska još uvijek nije uzela u ukupan broj i priznala kao ukupan broj nestalih je one koje Republika Srbija prilaže da budu prihvaćeni. Prema tome, to je podijeljena odgovornost. Informacije su i na jednoj i na drugoj strani. Svako tu ima svoju dio odgovornosti. To ponavljam već niz godina. To što pojedini naši dužnosnici govoreći, a onda mediji to ponavljaju, pojedini naši dužnosnici govore kao da tu nema podijeljene odgovornosti i to naprosto ne odgovara stanju stvari, ne odgovara činjenica. Samo kratko, što vam je rekao premijer da ste iznijeli ovaj svoj stav vezano za optužnice iz Srbije, obzirom da je on sam rekao da će odbaciti? Molim? Što vam je rekao premijer da ste iznijeli svoj stav vezano za ove optužnice? Koji stav? Pa da, da se Hrvatska ne treba junačiti, a od druge strane premijer je rekao da će te optužnice odbaciti. Nije se stekao dojam da kod njega postoji nikakav prostor za razmišljanje o Dakle, ja mislim da su svi ljudi, bez obzira kako govore, svjesni svoga dijela odgovornosti. I da, kad je posredi ovaj zločin, on je poznat od 95. godine i vlastima Hrvatske, i vlastima Srbije, i vlastima Bosne i Hercegovine i Međunarodnom sudu za bivšu Jugoslaviju u Hagu. Druga je stvar kako je došlo do toga da je to palo u zaborav.
Tu je nesuradnja Republike Hrvatske imala veoma važnu ulogu i presudan utjecaj na to. A onda su i drugi sud doprinijeli tome da se to ne procesuira. Bilo nedovoljnim djelovanjem, bilo općenito odsustvom bilo kakvog interesa. A ono što je meni važno jeste da se zna da je riječ o zločinu koji je počinjen, u kojem je ubijeno 9 civila u izbjegličkoj koloni, 30 km od hrvatske državne granice unutar bosanskog teritorija, da je pritom je ubijeno 4 djece i da je 50 ljudi ranjeno u tom napadu. Zna se odakle su avioni krenuli, zna se kada su krenuli, zna se na kojim su područji djelovali, podaci su objavljeni. Problem je samo u nedjelu. I što ćete vi onda učiniti kada optužnica dođe u Hrvatskoj vladi? Što ćete vi učiniti? Hoćete li se zainteresirati za to da je taj zločin počinjen, a prestati govoriti o tome da je to navodno zločin? Hoćete li potražiti činjenice, fotografije, dokumente koji postoje o tom i obavijestiti javnost u Hrvatskoj da bolje shvati o čemu se tu radi? Da to nije samo prepucavanje između osobe A i osobe B, stava jednoga ili stava drugoga, nego da je riječ o ozbiljnom problemu. Kao što je ozbiljan problem avionsko raketiranje naselja na području Slavonskog Broda gdje su stradala hrvatska djeca, odnosno djeca na hrvatskoj strani, tako i ovo ozbiljan problem. Ja vas pitam, je li to dovoljno ozbiljan problem da vi raspitate koaliciju? To je jedino što znate pitati. 12 godina je jedino što pitate kad smo u koaliciji, hoćete li raskinuti koaliciju? Što ćete uraditi? A mi smo u koaliciji da zbog toga da bismo problem koji postoji učinili još veći. Mi smo u koaliciji da bismo probleme koje imamo u suradnji između Hrvatske i Srbije rješavali. Zašto nema dovoljno dobre volje? O tome bih mogao govoriti nekom drugom prilikom. Zašto napori koje smo uložili oko nestalih i oko suđenja za ratne zločine ne donose rezultate? O tome bih mogao govoriti. Ali tu nije samo odgovornost Hrvatske i Srbije, tu je odgovornost Evropske unije koja je ovaj prostor ostavila, napustila i prepustila različitim drugim geopolitičkim utjecajima i sada, kada se hoće vratiti na ovaj prostor, sada je najmanje potrebno ovo što se događa između Hrvatske i Srbije. Ali tu doprinos trebaju dati svi koji mogu, i Hrvatska i Srbija. To znači i jedni i drugi. Možda samo vas kratko, s obzirom da je gospodin Medved kao predsjednik vlade bio vrlo jasan, zvučalo je doista kao da nema više prostora, kao da odluka već donesena, on je rekao dakle da će te optužnice, ako stignu, biti odbačene na jednaki način kao što su bile odbačene one koje su bile stigle svojedobno iz BiH. Vi kažete da prostora ima, odkud to je rekao? Dugo sudjelujem u komunikaciji između Zagreba i Beograda i znam kakav prostor u pojedinim pitanjima postoji. Prema tome, riječ je o nepravomoćnoj inicijativi od strane tužiteljstva Srbije, a riječ je o tome da postoji prostor da se započne razgovor i treba taj prostor iskoristiti i započeti razgovor. Iskoristili smo to u nekim drugim slučajevima i trebamo to iskoristiti i u ovom slučaju. Što znači da možda postoji mogućnost da optužnice iz Srbije ne dođu na takav način, nego da se ustupi materijal da bi Hrvatska tužiteljstvo djelovalo? Jedan od načina je i to, a drugi načini su također predmet mogućih razgovora. Prema tome može Hrvatska to dostaviti i Bosni i Hercegovini koja je to tražila još od 2009. godine, ako ima povjerenja u funkcioniranje toga i ako se suglasi Republika Srbije. Prema tome ima prostora da se ovaj problem makne iz političke sfere i da prestane komplicirati međudržavne odnose i da Hrvatska i Srbija krenu prema obnavljanju međusobnih odnosa i traženju mehanizama suradnje. Ali vjerojatno ste ipak svjesni, ako te optužnice ipak stignu, da se ne može odbaciti taj politički element u svemu tome da je Hrvatskoj vladi gotovo neprihvatljivo da ona primi optužnice koje su nastale na temelju univerzalne jurisdikcije koje dolaze iz Srbije protiv Hrvatske.
U toj stvari treba biti naprosto razuman i sa jedne i sa druge strane. I još jedan puta ću reći, kao što mislim da je da rezultati u potrazi za nestalima postavljaju prestanak politizacije i tretiranja kao humanitarno pitanje, pitanje nestalih, tako i pitanje suđenja za ratne zločine treba prestati biti predmet politizacije i isključivo u domeni suradnje pravosuđa dviju država. Hvala.